Crikvenički ugostitelji zbrajaju gubitke prouzrokovane koronavirusom. Nakon dvomjesečnog zatvaranja objekata i gubitka prihoda, stanje je trenutno nešto bolje. Pa trenutno je okej, čak bih rekao, iznad nekih očekivanja sa početnim najavama koje su bile jako loše, jako poražavajuće. Za sad se to malo vratilo, a to je još uvijek sve daleko od onog što smo mi naučili. Koliko je to zapravo lošije, recimo, prošle godine? Pa sigurno oko 40% kad bi pričali o postocima. Kad smo otvorili prvi desetak dana, to je sve nekako, ajmo reći, pomalo išlo. Maske, ovo vidim sad ponovo, maske imamo, jel? Tako da teško je bilo, ali moramo reći da smo zadovoljni ovu sezonu. Lijepo radimo, nešto ima stranaca, nešto domaćih. Za sad je okej, u ovoj ovakvoj situaciji, ajmo tako reći. Na crikveničkim plažama puno je kupača. Međutim, kako doznajemo, za ovo vrijeme nedovoljno. Ako ću usporediti sa prošlom godinom, ove godine smo krenuli tek sredinom 6. mjeseca i ostvareni rezultati u 6. mjesecu su na razini nekih 38-40%, znači u odnosu na prošlu i pretprošlu godinu. 7. mjesec je malo bolji, tu smo se malo digli iznad 50%, ali samo u segmentu naših plažnih rekvizita. Stanje nije bolje ni na gradskom kupalištu. Situacija na početku je bila naravno bez previše turista, ali već negdje početkom lipnja su krenuli prvi gosti, tako da sad osjećamo da je popunjenost puno bolja u ovom trenutku. Kolika trenutno? Pa 50% kapaciteta. Smanjenje broja gosti ubilježi i zdravstveni turizam. Kapaciteti talasoterapije u Crikvenici nešto su slabije popunjeni. Trenutno se u ustanovi odmara 220 klijenata, recimo da smo na popunjenosti od 80%, uz to imamo 300 klijenata koji dolaze izvana ambulantno. U odnosu na prošlu godinu, to je otprilike 20% manja posjećenost, dakle vidi se da je ta korona kriza ipak utjecala i na naše poslovanje. Ipak u turističkoj zajednici Crikvenice nisu nezadovoljni. Rezultati su još uvijek iznad očekivanja, a ukoliko mjere dozvole, možda se i održi neka od brojnih ljetnih manifestacija. Lijepo smo krenuli ove godine s manifestacijama, međutim ova situacija naravno da je to uvelike promijenila. Tako da od svega onoga što smo mi planirali, a planirali smo i puno novina ove godine, nažalost neće biti većina toga održana, odnosno bit će održana u nekom puno manjem obujmu. Iz turističke zajednice ističu kako im nije namjera ugroziti bilo čije zdravlje, ali i sezonu nepotrebnim okupljanjima. Tako da će manifestacije koje će se održati biti promenadnog tipa poput primorskih noći i glazbenih ljetnih večeri.